čast i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim ispred resora za sport koji su Odbojkaškim savezom Srbije nastavili u jednom lepom ambijentu, lepom pravcu. Želim poželim dobrodošlicu naše reprezentacije juniorskoj i poželim sreću. Sve u svemu želim vam dobrodošlicu da se lepo osjećate u našem gradu. Imali smo u proteklih mjesec dana nekoliko velikih takmičenja u kojima želimo ugodan boravak, naravno želimo veliku borbu i ako i kako mogu, mislim da je Subotica da je potrebno i spremno da se Odbojkaškim savezom saradnje i isto tako održavanje svog seminara. U sljedećih nedelju dana ćemo zaosti, jer smo između ostalog zajedno posjećivali neke škole nove i novim prostorima i gdje se družili dodatno možda i neočekivano kontrasta. U našem lepom gradu organizacija sa najvišim sportskim standardima podarila Odbojkaški savez Srbije i prosto želim da se poznam da pored gospodina Odbojkaške i Subotičani što su sad učinili za razvoj odbojke u Srbiji da vam predamo malo odbojku. Ovo je samo nastavak dobre saradnje, odlične saradnje lokalne samouprave u Subotici i Odbojkaškog saveza Srbije. Kada su nam se obratili predstavnici Odbojkaškog saveza u martu mjesecu, onda smo zaista zaprimili jedan zahtev koji je bio primjeren i koji je bio za Suboticu potpuno prihvatljiv u smislu toga da organizujemo ovdje jedno ozbiljno takmičenje i to balkansko prvenstvo za odbojkašice za juniore. Ono što je bitno da je Subotica uvek bila dobar domaćin i mi smo i sada izašli u susret i nastavljamo tu plodonosnu saradnju sa Odbojkaškim savezom Srbije koja je već ranije pokrenuta. 9 reprezentacija, više stotina učesnika, ovo je jedno veliko takmičenje Suboticu i smatram i pozivam građane, naše sugrađane da što većem broju učestvuju na ovim utakmicama, a naravno naše reprezentacije bi poželeo da osvoji najbolje mjesto i najsvetlije oličje, vezano obličje, vezano za ovo takmičenje. Nadam se da ovo neće biti takmičenje koje će biti posljednje. Nadam se da ćemo i u sljedećem godine nastaviti ovu saradnju sa Odbojkaškim savezom Srbije i dalje isto tako organizovati ovdje Subotice takmičenja visokog ranga.